Igra svjetla i europske zastave na pročelju stare pekare. Objekti za Austro-Ugarske doživio je i prvo desetljeće članstva Hrvatske u Europskoj uniji. Zajednice država koje ukupno broje 450 milijuna građana ili 6% svjetskog stanovništva. U tom društvu i tko je mal postaje veći, a tko je slab jači. To i jesu ideali za kojima se treba stalno težiti, no na obljetnice treba se opustiti, za što se Zagrebački zbor pobrinuo u Osijeku. Ovom prilikom Osijek će i službeno obilježiti 10 godina ulaska Hrvatske u Europsku uniju i to sa 3 programa. Jedan će biti osvjetljavanje cjelovečernjo himne Europske unije na zgradi stare pekare. Osječki pješački most svjetlit će u bojama Europske unije, a večerašnji koncert mješovitog zbora INA započet će izvođenjem himne Europske unije Ode radosti, pa evo na taj način ćemo se i prisjetiti da smo već 10 godina dio ove malo veće, proširene i europske obitelji. U uvodu u cjelovečernji koncert zbor INA opjevao je slobodu. U tekstu Ode radosti Schiller iznosi ideal bratstva među ljudima koji je Beethoven dijelio. 1972. Vijeće Europe prihvatilo Odu radosti za svoju himnu, a 85. odlukom europskih čelnika postala je službenom himnom Europske unije. Cjelovečernjim koncertom članovi zbora INA poveli su okupljene i na etno putovanje, instrumentalno i vokalno, jer su izveli zborske obrade s izričito naglašenim folklornim štihom. Pa evo i ovom prigodom krećemo od Argentine, Brazila, a preko Ukrajine, a završavamo negdje tamo dolje u Makedoniji. Naravno, tu su i hrvatske pjesme iz Slavonije, centralne Hrvatske i Jadrana. Ujedno je program dio Oljka, a obljetnica pristupanja Uniji bila je prilika da se događaj ugradi i u pjesmu i gradski ambijent, te su se boje Unijine zastave, osim po pročeljima, razljevale i po Osječkom pješačkom mostu.